Prvi performans izdali su još 1989. Dvije godine kasnije napravili su rap operu prema Sofoklovim motivima. Njihov glazbeni video Creation in Flame emitiran je na MTV-u, a na kazališnoj daske postavili su i nogometnu kulturu, što su neki teoretičari nazvali herosi. Već 25 godina otvaraju važna i rijetko postavljena pitanja i to čine na zanimljiv i neobičajan način. Ako niste shvatili, radi se o Montaž stroju, a njega danas ovdje s nama predstavljaju Nataša Nikolci, Nataša Bog, dobrodošla, i Buga Banuša, Bog Buga. Evo Nataša za početak, dakle, i Ministarstvo kulture vam je za 25. obljetnicu obilježavanja vašeg rada uputilo jednu posebnu čestitku u kojoj su vas lijepo pohvalili i napisali da je Montaž stroj danas kultna i nezaobilazna točka urbane kulture, koja je često progovarala o pitanjima o kojima se drugi nisu usudili. Možeš li nešto dodati tome koliko to zapravo vas opisuje i kako bi ti opisala Montaž stroj nekome ko recimo nikada nije čuo svoje? Pa naravno da ta čestitka znači puno, pogotovo jer je Montaž stroj zaista skupina. Znači, to nije nekako kazalište koje je ono u svojoj zgradi ima zaposlenike, nego mogu reći da tijekom ovih 25 godina često smo morali pribjegavati idejnostim metodama rada, jer je na mjesečno socijalno budućno svijet na neki način neizvrstan. Ali baš zato smo zvukli ponosni da 25 godina je stvarno puno, na četvrt stoljeća, da smo na neki način izdržali svoje to vrijeme i da smo zadržali tu energiju kako možda što imao na početku kada ga je osnovao Boris Oparović sa svojim kolegama i prijateljima. A ono što bi možda se najbolje mogu reći Montaž stroj da je to jedna umjetnička skupina, jedan kolektiv koji na svoj umjetnost ima pristup da umjetnost mora preuzeti odgovornost za zajednicu koju nas. Odlično. To se nekako vezuje na moje sljedeće pitanje. Dakle, često se kaže da je Montaž stroj jedinstvena pojava na hrvatskoj kulturnoj sceni i da spaja različite umjetničke prakse i društvenu odgovornost. Što je to što Montaž stroj čini jedinstveno? Pa, Montaž stroj čini jedinstveno upravo to što od svog osnutka, kada ga je Boris osnovao, pratite nekakve društveno političke probleme koje su aktualne baš u vremenu kada se nekakvi određeni projekti rade. Isto tako jedinstveno upravo zato što kazalište smatra ne mjestom relaksacije, nego mjestom kritičkog razmišljanja, rasprava, da gledatelji zapravo nakon predstave još razmišljaju o temi, o predstavi, uopće o nekakvom performansu koji su gledali u tom trenutku. A jedinstveno upravo po tome je što uključuje zapravo ljudi iz stvarnog života. Znači, ljudi koje mi možda srećemo na ulici, ne primjećujemo ih, na primjer, nezaposlene žene, beskućnici, nezaposleni mladi koji je i sada isto vrlo aktualna tema, onda napušteni psi, uglavnom stvarne osobe, nema glumaca koji glume te stvarne osobe. Vratit ćemo se na tu priču sa stvarnim ljudima iz naše okoline. Ono što Montaž stroj radi moglo bi se nazvati i kulturnim aktivizmom. Koliko taj aktivizam ima rezultata? Postoje li neki konkretni pomaci koji ste se dogodili? Pa ono što zapravo u to vrijeme na neki način se služimo s pitanjem da li je to aktivizam. Mi mislim da je to prije svega društveno angažirana umjetnost, jer aktivizam se odvija u jednom potpuno drugom okružju. Uvijek se zapravo socijalno s tim pitanjem da li taj naš angažman ima utjecaj na stvarnost. To je nikad riješeno pitanje, jer naravno smo svjesni da s jednom predstavom ili s performansom ili projektom ne možemo napraviti, ne možemo promijeniti svijet, ajmo to tako reći. I još smo na neki način ograničeni s tim, jer kazalište danas nema takvu društvenu moć, kako recimo ima televizija ili reality show ili internet. Međutim, pokušavamo pratiti i te nove i tehnološke i komunikacijske modele i naravno da postoje neki mali korak. Recimo, u predstavi Timbuktu, koja se bavila zapravo napuštenim psima, posredstvom predstavlja udomljenje tri psa. Naravno, mi nismo riješili problem napuštenih pasa, ali tri psa su udomljena. To je mali korak. I tako u svakom projektu zapravo se dešavaju ti mali koraci, ali ono što zapravo očekujemo da publika i ljudi koji dođu gledati naše predstave
da ćemo pomoći na promjenu njihove svijesti i da na taj način možemo očekivati društvenu promjenu i aktivizam negdje drugdje, a ne na pozornici. Odlično. Ono što je posebno zanimljivo, vi ste ovdje plesačica. Koliko je različito plesati u nekoj Montessori produkciji i u nekoj predstavi koja možda nema taj aktivistički duh? Pa, postoji jedna jako zapravo velika razlika. S tim svim suvremenim zapravo plesnim predstavama koje se ono isključivo bave suvremenim plesom, uglavnom je bitnija ono, estetika plesača, kako će on sebe prezentirati publici, da to estetski što ljepše izgleda, dok kod Montessorovog plesača je važnije komunikacija sa publikom. Znači, isto tako i estetika nije toliko bitna koliko je važno da plesač sa energiju svojstva pozornice prenese u toj komunikaciji, prenese na publiku. I upravo ono to zapravo jako puno jači dojam ostavlja od plesača koji je samo ono u sebe razmišlja o svojim tehničkim sposobnostima i fizičkoj ono, spremi. Da, evo i da dopunim dugo, ali se tako možda stroju. Znači, nema tog jasnog odjeljenja da dođe samo pešta. Mi primjerice pešta na dvije ruke stopo, plešemo, glumimo i pevamo u isto vrijeme. Znači, zahtjeva se od izvođača jedan angažman na različitim poljima, jedna svestrana vrsta angažmana i to upravo činimo od svih specifično. Sad bi se spomenula A gdje je revolucija stoka, dakle to je posljedna predstava do sada Montessora. O čemu je tu riječ? Koja se pitanja vam otvara? Zapravo je projekt nastao na jednom prethodnom projektu koji je... autor je naravno anoniman i preuzeli smo ga iz tog razloga zato što smatramo da postavlja jako važno pitanje, postavljao i tada jako važno pitanje revolucije. Isto tako i sada to pitanje aktualno, pogotovo mogu reći iz perspektive svoje generacije, gdje je revolucija negdje ono u prošlosti bačena, da se revolucije sada više ne mogu ono, dići i čak i ako se digne, vrlo je mala vjerojatnost da će uspjeti. Jedan od problema koje Montessori ima je naravno onaj vječni problem adekvatnog prostora. Sad ste najavili da ako se taj vaš problem ne riješi, da ćete se samo ukinuti. Kako trenutačno stojite? Pa da, mi znači nemamo svoj vlastiti prostor i to je postao sve veći problem. Naprosto zato što su nam projekti sve ambiciozni. Znači ako imamo projekt koji okuplja 50 osoba starih od 55 godina, definitivno je razvidno da je potreban jedan prostor gdje bismo takav projekt mogli izvoditi. Iskreno se nadamo, s obzirom da grad Zagreb i Ministarstvo kulture, pogotovo i sada nakon obilježavanja 25 godina Montessoria i podržavaju naš rad, da će se naći volje da se taj problem riješi kako bismo zapravo pa i na neki način u korist javnosti i svih građana koje naš rad za njim nastavili raditi što kvalitetnije. Tako da se nadam da će se rješenje naći uskoro. Eto i mi se nadamo, tu ćemo nažalost morati završiti. Puno vam hvala što ste došli, puno sreće s prostorom i dalje s radom. Hvala vam. Hvala vam.